I 10 ljudi sa vam Serbija, danas ću vam pokazati kako napravite Nether portal, ali bez obsidijan. Ovako prokopate 4, a ovdje ovako 4, naslagate i tako 6 puta. Pet, 6. Sad ovo uradite. Hop. Evo ako sad vam treba 4 kofe vode, sad ovako stavite. I to se tako slija. Sad treba će vam 10 kofa lave. Ovako stavite ovdje jedan cobblestone. Ovdje. I sad ovako samo lavu ređete. Kao kod... Opt. Šta se ovdje desilo? What? Šta je sad ovo bilo? Ok, znači ovo stavim ovako. Sad. Ovdje, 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 ovako, ovo i sad ovdje dvije. I sad samo uzmete vaš FNS i zapalite i evo radi. Ok, to je to za ovaj kratak tutorial, vidimo se u nekom drugom. Pozdrav!